Dešel 2 je, prvi dio staze je napravljen, no međutim sad se ide, ove godine se nije ništa radilo jer se odlučilo da će to ići u cijelom paketu skupa sa cijelim projektom Platak, tako da će vjerojatno sljedeće godine napravio se projekt staze, tako da staza odgovara svim kvalifikacije mora imati za taj jadranski slalom, za FIS i vjerojatno će sljedeće godine ići na dovršenje staze za Deševo 2, ali to je sad preuzela županija, to će biti njihov. Ovako, Razlog svjetlo je sad možda u nekoj drugoj fazi, ali je priča ide dalje sa projektom Platak, znači ide žičara, ide jezero, ide završetak staze Radeševo 2 i ide instalacije za snijeg. S tim da tu kod instalacije za snijeg priča se, dogovaramo se da bi se išlo sa, osim s klasičnim sistemom, ne bi išli ventilacijskoj otpor, ne bi išli ganovi jer oni jedini mogu raditi po vjetru, ali bi pokušali tu ubaciti još i mašine koje rade snijeg na plus 20, tako da bi mogli garantirano otvoriti sezonu u 12. mjesecu kad sami odredimo datum. Jadranski slalom je otkazan, mislim, već je onda bilo malo nategnuto jer ipak je trebalo biti to na Radeševu 2. Ajde, pogledali smo nas kroz prste, mi smo to napravili na Radeševu 1. Da bi trebao biti, ali možda je bolje da se otkazan nego da je napravljeno sve na vrat na nos, da nam oni otkažu. Mi smo Zavod 19 smo proširili, nešto smo denivelirali, morat ćemo ga još malo, jer se pokazalo da još nije dovoljno. Dole smo, kraj trake smo isto proširili traku, proširili smo stazu, stavili smo za sanjkanje, tako da ćemo vjerojatno i tamo isto malo širiti, tako ćemo možda i tamo i snowboard park priključiti traki, jer je to dosta zgodno da se ne mora pišačiti. Tako. To je sad zadnji dogovor između projektanata i projektanata koji rade projekt i projektnog tima koji vodi cijeli projekt, da će to biti pozicija trasa nove žičare. Nije još 100% odlučeno da će to biti šesterosjed, ali uglavnom 99 bi rekli sad sve su u stvari prednosti šesterosjeda između četverosjeda, šesterosjeda ipak će ići na šesterosjed, treba ići. Ne, to je samo izvodak iz jednog plana A, B i C, to je bilo u stvari 3 moguće trase. Jedna je od tih trasa bila postojeća trasa, pa da se ova skine, da se tu stavi, i druga nekakva B trasa je bila možda da bude jedno 15 metara prema Radeševu 2. Tako da odabrana je baš ta trasa koja isto i produže nešto stazu i bolja komunikacija je i recimo jednog dana ako bude i prema Tešnju, kako bi trebalo biti u tim planovima, tako da bi se tamo sastale te dve žičare. Pa ovaj projekt što sad govorimo, žičara, staza i instalacije, to je u fazi projektiranja i to, koliko smo čuli, ozbiljno, projekt je ozbiljan i županija stoji iza toga da će ta priča ići. Prvi rok je kraj 11. mjeseca, mora biti gotova projektna dokumentacija za izradu lokacijske dozvole. Iza toga će ići slijedom, normalno, ovisi o građevinskoj dozvoli koliko će biti potrebno za dobiti sve saglasnosti. Ostaje isto, mi znam, mislim, kako se kaže, nama malo, korisnicima puno.